Imamo gospodina Vlaovića koji traži stanku. Nema više, samo njega. Izvolite. Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Tražim stanku u ime kluba Hrvatske seljačke stranke i Demokrata kako bi se konzultirali oko daljnjeg sudjelovanja, a onda i na konačnici glasovanja vezano uz Zakon o meteorološkoj i hidrološkoj djelatnosti. Više je razloga za to, ali evo spomenute su već brze i velike klimatske promjene i održano je nekoliko znanstvenih skupova na ovu temu i države članice EU iz našeg okruženja su se već organizirale kroz tijela koja će pratiti klimatske promjene i davati smjernice i poljoprivrednim proizvođačima i ukupnom gospodarstvu pa i samim drugim državnim tijelima. Zašto Hrvatska nije išla k tome da se osnuje jedna agencija ili vijeće za praćenje klimatskih promjena i da se upozori naše poljoprivredne proizvođače na učestale klimatske promjene i na ono što nam slijedi da će doći u pitanje proizvodnja nekih kultura. Pa imamo primjer već ovo proljeće da su pšenice u Baranji i u istočnoj Slavoniji preoravane zbog nedostatka vlage. Zašto mi o tome šutimo? To je naša stvarnost. Ili ćemo uvoziti pšenicu iz Bosne kao što smo uvezli 53.000 tona što je sramota. Mislim da mi moramo proizvoditi hranu u Hrvatskoj, u Slavoniji i da zato moramo stvoriti uvjete. Zato pozivam ministra Tolušića da se aktivnije bavi navodnjavanjem, problematikom navodnjavanja. I on je izjavio tko god ima građevinsku dozvolu mi ćemo sve isfinancirati. A očito da nema dovoljno kapaciteta u lokalnim jedinicama i regionalne samouprave da sami to organiziraju. Zašto se tu aktivnije ne uključi Ministarstvo poljoprivrede i Hrvatske vode? I drugi razlog je evo 15.4. je krenula obrana od tuče. Državni hidrološki zavod to provodi kao državno tijelo. Najavljeno je ukidanje Zakona o obrani od tuče. Mi iz HSS-a smo protiv toga dokle god se znanstveno ne dokaže da obrana od tuče nije učinkovita, a to je znanstvena javnost podijeljena oko toga. Mi tražimo da se kupe rakete i reagensi što Državni hidrometeorološki zavod nije učinio iako je prikupio novce i od ministarstva i od županija. Gdje su ti novci?